Bok svima, ovo je kanal Blue Moon Husky, dobrodošli. Ako ste se pitali kako sa psom na ljetovanje, evo pogledajte danas naša iskustva. Mi smo u ovom jednom prekrasnom kampu. Preko dana bilo je jako toplo. A na ovoj tu plaži, u ovom kampu, psi smiju ići ovako. Piše od 9 do 21 zabranjeno. I pošto je sad 9 sati prošlo, idemo malo rashladiti Blue. Preko dana dali smo joj puno pitke vode, da joj bude onako osvježenje. Tuširali smo ju sa vodom da se rashladi. I evo sad je konačno došlo vrijeme da se Blue osvježi zapravo. Vito, možeš joj skinut povodac. Evo, to su moji nećaci, zajedno smo tu na ljetovanju. Da vidimo da li će se Blue osvježiti ovako u 9 sati na večer. Bravo, Blue! Tako, voda je taman. Ovako vam to izgleda. Mi smo preko dana u šatoru. Blue ima svoj prenosni boks koji smo ponijeli sa nama. Unutra smo joj stavili mokri ručnik da se može leći na njega. Da se može osvježiti. Šećemo joj po šumici. I mislim da joj nije nikakav problem. Vidjet ćemo sutra preko dana kako će to izgledati. Želi li plivati Blue? Voda je stvarno svježa. Jel hladno, Vito? Mislim da piše. Ne. Misliš da piše u vodu? Prava je dama, nije htjela pred ljudima. Bog Blueice! Na plaži je zabranjeno kupanje, znači dok su preko dana ljudi u vodi, u moru. A sad nije problem, tako da ćemo i sutra ujutro iskoristiti vrijeme da se Blue osvježi prije dnevnih vrućina. Pokazat ću vam i boks gdje smo ga stavili u hlad. Tako da ako imate psa i ako imate uvjete za psa, mislim da bez problema može pas sa vama na ljetovanje. Ima vlasnika pasa koji se žele riješiti psa prije ljeta, iako postoje hoteli za pse gdje se može pas ostaviti, gdje čuvaju i maze pse vaše, hrane ih redovno, šetaju i psu ništa ne fali. Ali ja vjerujem da je psu ljepše sa svojim vlasnicima i sa svojom obitelji. Evo, ima još kupača, ona to vidi. Putovali smo u redu, putovali smo onako sa klimom, nama je čak i hladno bilo, ali pošto je ona husky,
i nije baš da vrućine obožava. Klima je bila onako na malo hladnije i to putovanje je proteklo skroz bez problema. Jel super Blue? Jedan piš na plaži. Jedini bio je u moru. Noćne temperature najavljene su oko 25 stupnjeva, tako da će ovo osvježenje dobro doći. Dođi, curo moja. Dođi, Blue. Blue, dođi. Gdje je povodac? To je naš ručnik. Nije, makni. Evo sad ćemo pokazati gdje će Blue spavati. Evo ovdje, tu smo mi smješteni. A ovdje tu je boks gdje ćemo preko noći smjestiti Blue. Ne znam koliko se sad to vidi. To je prenosni boks koji ste mogli vidjeti u jednom našem videu. I stavit ćemo ga ovdje tamo u naš šator. Blue se rano budi, pa evo mislim da ćemo mi biti prvi koji ćemo se probuditi u kampu, prošetati, popiti kavu i kao što ste vidjeli, ujutro do 9 sati Blue će se okupati i bit će osvježena za novi dan. Vidimo se! Ako vam se sviđaju naši videi, pretplatite se, lajkajte, podijelite ih s prijateljima, imamo još puno zanimljivih tema. Vidimo se. Bok!